Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate vijesti Mreže TV. Ustanova za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida Suvenir Arbor u Siraču primjer je uključivanja osoba s invaliditetom u tržište rada, poručio je prilikom obilaska te zaštitne radionice ministar rada i mirovinskog sustava Marko Pavić. Posjet Suveniru Arbor bio je prilika i da se ministar upozna i s najavljenim investicijama koji će doprinijeti širenju tržišta i pronalasku novih kupaca u zemlji i inozemstvu. Ministar rada i mirovinskog sustava Marko Pavić posjetio je ustanovu za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida Suvenir Arbor u Siraču. Jedinstvena je to zaštitna radionica u Hrvatskoj koja većinom zapošljava osobe s invaliditetom, a čiji se proizvodi mogu naći na policama trgovačkih lanaca namještaja diljem Europe. Ovo je jedan stvarno lijepi primjer dobre prakse u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji gdje osobe s invaliditetom mogu i putem mjera Hrvatskog zavoda za zapošljavanje pronaći posao, integrirati se na tržište rada, raditi proizvodnu djelatnost koja 90% ide u izvoz. Ustanova Suvenir Arbor osnovana je 1974. godine i u vlasništvu je Bjelovarsko-bilogorske županije. Županija nakon toga financira 1.600.000 kuna svake godine našu ustanovu, partneri u svim europrojektima, ali moram zahvaliti. Dakle, kad govorimo o ovoj ustanovi i novoj upravi, na čelu sa novim upraviteljama, to je gospodin Mešćevan, ali i resornom ministarstvu, nam je dalo dobar vjetar u leđa. O čemu govorimo? Govorimo zapravo o činjenici da ustanova je sve uspješnijima na natječajima ministarstva rada. Omogućilo je to, dodaje župan Bajs, modernizaciju proizvodnje i veću konkurentnost na tržištu. Sve ove radionice trebaju biti mogućnost, naravno, inkluzije za radnike s invaliditetom i osobe, ali oni moraju i zaraditi svoj kruh na tržištu uz potporu županije. Ovakvim novim tehnologijama, ovakvim novim mjerama ministarstva rada, ministra Pavića, naravno Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i fonda, to se nama omogućava. 2018. godine i druge godine, nakon ovih investicija, bit će dobre godine za tvrtku koja sada preko 90% izvozi. A do povećanja proizvodnje može doći samo zapošljavanjem nove radne snage. Sudeći prema najavama ministra Pavića, poticajnih mjera upravo za tu svrhu neće nedostajati. 5.5. je stupio na snagu Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji, koji smo Centar za profesionalnu rehabilitaciju vratili od 1.1. sljedeće godine pod okrilje države. Biće mnoštvo novih natječaja i za zaštitne radionice, i za udruge, i za proizvodne djelatnosti. Mjere pripravništvo gdje mogu dati i veće plaće, država će sfinancirati 50%. Treba reći i kako će zbog planiranog širenja proizvodnje Suvenir Arbor ove godine u gradnju novog skladišta za sirovinu, adaptaciju i dogradnju pilane, te gradnju nove proizvodne hale uložiti oko 3 milijuna kuna. Sa kašnjenjem od čak 45 minuta, 13. sjednica Gradske skupštine Grada Zagreba mogla je početi. No prije aktualnog sata i rasprave o pojedinim točkama dnevnog reda, zastupnici su morali izglasati dopunjeni dnevni red. Rasprava o 7 prijedloga za čije se usvajanje predlagao hitni postupak, a koja se otegla na punih 60 minuta, na trenutke je poprimila atmosferu dvorišne zabave. Došli, vidjeli i otišli na pauzu od 30 minuta. Tako je izgledao početak dugo očekivane 13. sjednice na kojoj bi se dan prije roka koji je odredila vlada konačno trebao usvojiti plan gospodarenja otpadom Grada Zagreba. Evo još jedan put dobro jutro, da ne čekamo u vijećnici. Ja vam želim reći da se početak sjednice odgađa do 9:45 kada krećemo sa sjednicom. Hvala lijepo. Tvrdnje oporbe kako je razlog tako dugačkoj stanci bila politička trgovina u HDZ-u odbacuju. Kako kažu, oni su ozbiljna stranka i sve što se trebalo dogovoriti i dogovorilo se puno ranije. Čekamo samo iz administrativnih razloga radi nekih tehničkih stvari s obzirom na amandmane, zbog toga je odgođena sjednica za 15 minuta. Čim se počelo raspravljati o nadopuni dnevnog reda i to prijedlogom Kluba zastupnika Glasa o hitnom obustavljanju radova na Trgu žrtava fašizma, zastupnici su počeli gubiti koncentraciju. Inače je lijepo, uvažena zastupnice Mrak-Taritaš. Znate kaj se tamo događa zadnje vrijeme? Skateboarderi voze i uništavaju štenge, niko se nije bunio. Pišaju pesi po livadi. Pesi pišaju. I taj trg žrtava je vapio
Zadnji, ja sam nesretan i ispričavam se građanima što to nismo napravili prije 15 godina. Nastavilo se s prijedlogom o povlačenju s dnevnog reda točke o promjeni koeficijenata za obračun plaća pročelnika i savjetnika gradonačelnika. Oni su za delat, ali su za obustavljanje radova jer nije po njihovom. Ali gospodo, morat ćete se ponovo kandidirati, dobiti izbore da bude po vašem. Gradonačelniče, Samo malo, zastupnici. Gradonačelniče, molim vas, tema. Pa tema je, ali... Ne, tema su koje koeficijente, izostavljaju koeficijente. Dobro, znam, ali ne mogu, ja se teme držim. Samo malo. Molim vas, da ne bi pesi ponovo pišali po ledini na trgu žrtava fašizma. Da ne bi skateboarderi, molim vas, vozili po štengama bračkog mramora, devastiranog. To je tema. Pa govorimo... O izostavljanju koeficijenata. O koeficijentima? Da, molim vas. A što se tiče Rima, gradonačelnik grada Zagreba je posjetio preko 200 gradova u Europi i svijetu. Ići će tamo na poziv mojih kolega i kad bude htio ići. To je moje ovlasti. A vi kad budete gradonačelnik, onda vi nećete ići. To je vaše pravo. Kolega Petek, pa jeste agresivni poslali, kaj? Kolega Čelić, kaj je ovo? Pitaju se to i građani Zagreba nakon sjednice Skupštine koja se često naziva i drugim domom u Republici Hrvatskoj. Prije sjednice Gradske skupštine održan je prosvjed nekoliko ekoloških i udruga građana s područja Resnika, Brezovice i Podsuseda protiv prijedloga plana gospodarenja otpadom. Kako poručuju njihovi predstavnici, plan je u suštini ostao isti, suprotan je zakonu o gospodarenju otpadom i europskim direktivama, a ako ipak dođe do njegovog izglasavanja, sljedeći korak udruga bit će pokretanje sudskih postupaka pred domaćim i europskim sudovima. Iako su iz novog prijedloga plana gospodarenja otpadom maknute lokacije u Obrešćici i Kostanjeku, građani iz tih naselja ne odustaju od svog stava. Postrojenja za obradu otpada moraju se graditi u nenaseljenim područjima. Izbačen je, ali smo dobili informacije, znači da će se to seliti u Jankomir, to reciklažno dvorište za građevni otpad i sa tim drobilicima, to je za mehaničku obradu tog građevnog otpada. A nama to nije cilj, znači, preseliti u tuđe dvorište, nama je to cilj preseliti to van naseljenog područja. Smatramo da se ulaganja koja se planiraju za megacentar trebaju preusmjeriti u kvalitetno odvojeno prikupljanje i recikliranje. Naime, danas građani i građanke Zagreba ne mogu jednostavno i lako odvojiti otpad, smeće vidimo na svakom koraku. Znamo da je izbačeno, vjerujemo da gospodin Bandić i gospođa Jozić stoji iza svoje riječi, ali isto tako kad dobijemo papir da je izmjena prostornog plana i da smo mi stvarno izbačeni iz prostornog plana, onda ćemo tek biti 100% sigurni, onda možemo odahnuti. Ako je vjerovati predsjedniku Skupštine, to će se i ostvariti. Dvije sporne lokacije bit će maknute i iz prostornog plana grada Zagreba. O pokretanju njegovih izmjena i dopuna koalicijski partneri postigli su dogovor. Dakle, nas tri stranke koje činimo većinu smo se načelno oko toga usuglasili i uopće ne dvojimo tome da će na glasovanju ti zaključci proći. Naše rješenje koje zastupamo, to je ekološki sustav, to je dislocirani objekti za odvojeno prikupljanje otpada. Budući da se u izmijenjenom prijedlogu plana ne spominju nove lokacije, ostaje za nadati se da će njihovi argumenti na kraju ipak biti usvojeni. Program Zaželi, kojeg Ministarstvo rada i mirovinskog sustava provodi od lipnja prošle godine, program je koji je namijenjen zapošljavanju žena, osobito iz teže zapošljivih skupina. Program je financiran iz Europskog socijalnog fonda, a među zaposlenim ženama bit će i žene s područja Kutine. Kutina će isto biti jedan od gradova u kojem će se provoditi program Zaželi i to pod nazivom Žene su snaga zajednice, a provodit će ga zaklada Sandra Stojić. Što Kutina dobiva s tim programom predstavljeno je na konferenciji za novinare. Možemo se pohvaliti da su žene zaklade Sandra Stojić svojim vlastitim snagama napravile projekt, osmislile projekt i projekt je prošao na ovom vrlo zahtjevnom natječaju i da smo ostvarili u 100% iznosu financiranje od 3.911.130 kuna. Samo trajanje projekta trajati će 30 mjeseci.
U projektu će biti zaposleno 22 nove osobe. 20 žena brinut će ukupno o 100 korisnika, osoba starije životne dobi. Znači, kako je već rečeno, radi se o obavljanju lakših kućanskih poslova, o sprečavanju siromaštva, o sprečavanju prerane institucionalizacije osoba starije životne dobi i o omogućavanju takvih korisnika da ostanu što duže u svojoj kući. Partneri zaklade Sandra Stojić u provedbi projekta su Centar za socijalnu skrb Kutina, Zavod za zapošljavanje te grad Kutina. Naš zadatak je pronalaženje, odnosno identifikacija krajnjih korisnika kojima će, znači, u tom projektu biti pružena pomoć od strane žena u smislu poboljšanja kvalitete života. Mi već imamo nekakvog iskustva u provedbi ovih programa za Zaželi, prije svega zbog toga što smo partner određenim udrugama, jedinicama lokalne samouprave koje su već započele s provedbom. Projekat je više nego dobar. Zašto? Zato što pruža priliku na tržištu rada jednoj možda skupini naših žena koje su u nepovoljnom položaju, prije svega možda zato što su starije. Recimo kako se na program Zaželi s kutinskog područja javio još Gradski crveni križ te udruga OSI, koje još čekaju odobrenje za provedbu. Sve tri udruge zajedno preko tog programa predviđaju zaposliti 50 osoba, što je itekako značajna brojka, pogotovo jer se radi o ženama koje su teže zapošljive. Završetak osnovne škole Zorka Sever u Popovači jedna od trajnijih tema na aktualnom satu Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije. Tako i na posljednoj sjednici skupštine tu temu aktualizirao županijski vijećnik HSLS-a Dubravko Obadić. Prije još godinu dana imali smo obećanje kako će nova osnovna škola u Popovači biti otvorena do početka školske godine. Podsjeća kutinski županijski vijećnik. U 9. mjesecu je to otvorenje prolongirano na 2 mjeseca, pa onda do polugodišta, pa je prošlo i polugodište. Sad poslije polugodišta mi još nemamo kao županijski vijećnici informaciju. Izvana ta škola izgleda u visokom stupnju dovršenosti. Koje je stvarno stanje s tom školom i hoće li od jeseni đaci napokon krenuti u novu školu u Popovači. Gradnja škole počela je prije 4 godine, podsjeća župan. Škola doista prekrasna, ali super moderna, možda i prevelika za potrebe trenutno tog područja, ali evo, onaj problem koji smo naslijedili i dolaskom mene na čelo županije je upravo bio izvođač radova gradnja Osijek koja gradila ovaj objekt. I tu je bilo na svakoj skupštini postavljeno pitanje što je sa tom školom, kad će biti završena. Doista je to jedna trakavica koja traje, ali i ovdje ću ponoviti. Mi smo mogli raskinuti ugovor i prije 2 godine na radovima, na školi Zorke Sever u Popovači, ali da smo to učinili, vjerujte da taj objekt ne bi koštao 80 milijuna koliko će nas koštati sada, nego bi koštao možda preko 100 milijuna kuna. Izvođač je ušao u posao s preniskom cijenom, zapao je u poteškoće i nije mogao pratiti rokove, rekao je župan. Ova škola će biti dovršena u roku od mjesec dana, možda i ranije. Našli smo jedan model gdje smo, ili je ova gradnja ušla u stečaj, a mi smo ugovorili sa 7 ili 8 kooperanata koji će dovršiti te završne radove. Ona je u potpuno završnoj fazi, možda još nekoliko dana, dakle montiraju se lampe i sve ostalo, dobit ćemo prekrasnu školu i evo ja vjerujem da će na jesen, dakle sljedeću školsku godinu, 2018-2019 djeca moći krenuti u tu školu. Napomenimo kako je u prostoru Gradske uprave Popovače početkom tjedna održana još jedna u nizu koordinacija oko završetka gradnje osnovne škole Zorka Sever u Popovači, a tehnički pregled objekta očekuje se za 15 dana. Najnovija analiza Instituta za javne financije pokazala je kako je najrazvijenija općina u Sisačko-moslavačkoj županiji općina Lekenik najuspješnija i na državnoj razini, i to u povlačenju novca iz europskih fondova. Tijekom 2 godine povukli su 21 milijun kuna. U Sisačko-moslavačkoj županiji, koja je iz fondova Europske unije u 2 godine povukla ukupno 117 milijuna kuna i rekorder je među hrvatskim županijama
Nalazi se i općina Lekenik, također rekorder, ali među hrvatskim općinama po povlačenju europskog novca. To su sredstva koja su povučena jednim dijelom iz predpristupnog dijela iz IPARD-a, znači gdje smo napravili kanalizaciju od poslovne zone do kanala u Lekeniku. To je projekt bio vrijedan iz IPARD-a 7 milijuna kuna, a drugi projekat je bio projekat poslovne zone Marof Lekenik. Hrvatske općine su u 2 godine povukle ukupno 190 milijuna kuna, a općina Lekenik prednjači ispred općine Veliki Grđevac u Bjelovarsko-Bilogorskoj županiji, koja je druga s povučenih 14 milijuna kuna. Svi oni koji su projektirali na vrijeme i koji još uvijek projektiraju rade projekte i pripremali su se za to razdoblje i predpristupno i ovo sad kada smo ušli u Europsku uniju su naravno i povlače sredstva. Mislim da evo nedugo sam imao pitanje da li možemo sami kao država riješiti pitanje poplava, mislim da ne, ali mislim da ovaj novi sustav domovinske sigurnosti koji gradi Vlada Republike Hrvatske, recimo na izgradnji nasipa, može se osigurati sredstva isto tako iz Europske komisije. U Lekeniku ne gube vrijeme i spremni su za nove projekte. Imamo evo projekat valorizacije kulturne baštine koje isto provodimo, to je 1.200.000 kuna u suradnji sa Sisačkom biskupijom. I imamo evo u najavi potpisivanje 2 ugovora iz ESI fondova, znači projektiranje nerazvrstanih cesta na području općine Lekenik i projekt turističkog karaktera, to su Vinorodne Gorice, Kupa i Kapelice, ukupne vrijednosti ta 2 projekta 1 milijun kuna. Ali ima i niz manjih projekata na kojima radimo u suradnji sa ministarstvima i Vladom Republike Hrvatske i evo mislimo da taj način možemo biti ono što uvijek govorimo, općina ugodnog življenja. Tome će doprinijeti i radna mjesta u novoj poslovnoj zoni Marof Lekenik, za koju je ovih dana završen još jedan natječaj za prodaju parcela, te je za još njih 5 iskazan interes poduzetnika. Izdana je i prva građevinska dozvola, te načelnik tijekom godine očekuje izgradnju prvih poslovnih objekata. Slijedi pregled kratkih vijesti. Na području grada Kutine u tijeku je javni uvid u prijedlogu programa raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem. Javni uvid traje do 27. svibnja. Prijedlog programa raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem može se pogledati u prostorijama grada Kutine svakog radnog dana od 9 do 14 sati, a moguće ga je vidjeti i na službenim stranicama grada Kutine. Pisana očitovanja, mišljenja, prijedloge i primjedbe na prijedlog programa treba dostaviti do zaključno 27. svibnja ove godine na adresu grada Kutine, Trg kralja Tomislava 12. U Kutini će se utorak 29. svibnja provesti vježba zaštite i spašavanja pod nazivom Petrokemija 2018, koja će se održati u krugu same tvornice. Vježbu organizira Gradski stožer civilne zaštite. Vježba je predstavljena u Kutinskoj gradskoj upravi. Ono što mogu garantirati da civilna zaštita i ovi svi ljudi, vatrogasci, profesionalci, dragovoljci, da su dokazali i pokazali da su spremni i kroz vatru i kroz vodu, bilo kojem trenutku, bilo kojem dijelu, našu lijepu mostu. Ova ovdje sada vježba koja se zove Petrokemija 2018. ima više zadatak da prikaže snagu koordinacije svih stručnih služba koje bi trebali biti uključene, znači u odnosu između grad Kutine i Petrokemije. Kako je istaknuo Mario Paluh, vatrogasni zapovjednik kutinskih vatrogasaca, vježba će imati 2 segmenta. Jedan unutar same Petrokemije, a drugi na pogonu bivše čađare. Biće to koordinirana vježba svih službi koje brinu za sigurnost na području grada Kutine. Maturanti srednjih škola s područja grada Zaboka obilježili su završetak srednjoškolskog obrazovanja na njima već tradicionalni način, plešući hrvatsko salonsko kolo. Na 11. izdanju ove priredbe sudjelovalo je oko 350 maturanata zabočkih srednjih škola uz vodstvo i stručnu pomoć ansambla Zabok. Zabočki maturanti plešu već 11. godinu za redom hrvatsko salonsko kolo kao tradicionalni hrvatski ples. Hrvatsko salonsko kolo je kolo koje je nastalo na inicijativu pripadnika Ilirskog pokreta u 1840. godina, dakle u sklopu Hrvatskog narodnog preporoda. Kolo je nastalo kao protuteža francuskoj kvadrilji. To je vrlo znakovito zato što znamo da i danas maturanti diljem Hrvatske plešu francusku kvadrilju, a mi u Zagorju plešemo hrvatsko salonsko kolo. Ovo kolo je bilo vrlo popularno među građanstvom i hrvatskim plemstvom.
Osmišljeno je Hrvatsko salonsko kolo koje je prihvaćeno u hrvatskom građanskom sloju i kod plemića. Gotovo 100 godina se izvodilo u hrvatskim salonima. Nestankom građanskog sloja pred drugi svjetski rat, odnosno drugom svjetskom ratu, kolo je zamrlo, ali eto 2000. godina zapisi hrvatskog salonskog kola su pronađeni, ono je ponovo oživljeno na pozornicama pa i kroz ovaj projekt hrvatskog salonskog kola za maturante. Kao simbolični završetak mature, ovo kolo se istovremeno pleše u nekoliko hrvatskih gradova. Pleše se u Koprivnici, Đurđevcu, Križevcima sigurno. Možda još neko pleše, pa ne znamo, jer u Zaboku je prije 12 godina održan seminar za nastavnike tjelesno-zdravstvene kulture i voditelje folklornih društava za cijelu Hrvatsku, koji su mogli eto naučiti ovoga hrvatsko salonsko kolo i prenositi u svojoj sredini. Ovo kolo se nije raširilo po ostalim gradovima, iako je to preporuka Krapinsko-zagorske županije. Bilo bi još najbolje da to na jednom mjestu sve naše srednje škole rade, međutim iz čisto tehničkih razloga, prevoza autobusom, dogovorom između samih škola ali i komocije u ovim danima slavlja samih maturanata. Krapinsko-zagorska županija ima niz deficitarnih zanimanja te preporuka maturantima da ih upišu i ostanu nakon završetka školovanja živjeti i raditi na području svojeg zavičaja. Na sportskom parku Mladost održan je 44. međunarodni atletski miting AK Dinamo Zrinjevac, na kojem je nastupilo više od 200 atletičara iz 8 zemalja. Tradicionalni miting svečano je otvorio zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Održan je tradicionalni miting atletskog kluba Dinamo Zrinjevac s dvije memorijalne discipline. Bacanje diska u spomen na doktora Ivana Šebalja i utrka na 400 metara u spomen na Ivana Buljata. Atletski miting koji je počeo 75. godine, prvenstveno kao jedan manji miting i prvo okupljanje atletičara u proljetnom dijelu kao miting otvorenja sezone. Tako se to pomalo razvijalo dok nije došlo i do nekog međunarodnog karaktera. Ovo je najstariji nakon memorijala Borisa Hanžekovića miting jednog kluba i na to smo ponosni. Stvar je da u Zagrebu, odnosno u Hrvatskoj, kvalitetnih i velikih mitinga poput Marijana Hanžekovića, odnosno Borisa Hanžekovića, nije bilo. Tako da smo željeli stvoriti jedan miting koji bi bio al pari tome. Velika stvar za zagrebačke atletičare bilo je otvaranje atletske dvorane na Velesajmu, čime su napokon ostvareni kvalitetni uvjeti treniranja za mlade sportaše. Ali želja atletičara atletskog kluba Dinamo Zrinjevac je povratak na Maksimir. Sretni smo i zadovoljni da nas je Mladost dopustila da treću godinu zaredom ovdje budemo gosti. Ono što nam je i čemu se nadamo da će nam grad pomoći i da ćemo se vratiti na Maksimir gdje je atletski klub Dinamo Zrinjevac i treba imati svoje natjecanje. Na sportskom parku Mladost zagrebački gradonačelnik otvorio je 44. međunarodni atletski miting. Svjedočimo međunarodnom atletskom mitingu Dinamo Zrinjevac. Hvala svima koji su ovo organizirali i želimo svima natjecateljima dobre sportske rezultate bez povreda. A onima koji su došli u Zagreb da se osjećaju kao da su doma. Na mitingu je nastupilo oko 200 atletičara iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Austrije, Brazila i Hrvatske. A dobri vremenski uvjeti pogodovali su postizanju i odličnih rezultata. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama i nakon vremenske prognoze pogledajte emisiju Za kormilom. Želim vam ugodnu večer.